Poštovani prijatelji, dragi hrvatski narode, u sve već pozdravljene naše predsjednike nazočne ovdje iz Europe, iz Europske pučke stranke, Europskog parlamenta i sve već pozdravljene, ja vas želim pozdraviti i kao hrvatski član predsjedništva upravo tako, a još glasnije kao predsjednik Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine i Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine. Želim pozdraviti sve ove kako je to već predsjednik Karamarko pozdravio. A jedna kampanja u zadnje tri godine je tek na izmaku, još je nismo ni implementirali u Bosni i Hercegovini do kraja. Biće završena idući tjedan. Kada smo pravili izborne stožere, napravili smo izborni stožer za sve izbore u Bosni i Hercegovini i Republici Hrvatskoj. To morate znati jer neki oko toga špekuliraju ovih dana. Pa poruka svima njima, jedan je HDZ. Snaga tog HDZ-a se vidjela i na proteklim izborima. I naše Kolinda, iako onako simboličan izlazak u Bosni i Hercegovini, prije svega zbog tehničkih uvjeta i četiri glasačka mjesta u Bosni i Hercegovini, pokazao je što je snaga Hrvatske demokratske zajednice. Više od 80% glasačkog tijela, a vidjet ćete na ovim izborima u nedjelju, taj će postotak biti negdje oko 90%. Glasačkog tijela Hrvata bit će uz Kolindu. Pa neka opet spekuliraju. Ali ostalo je mnogo obaveza ispred nas. Obaveza prema našim braniteljima, o tome je govorio predsjednik Karamarko, ja neću. Ali moram na poseban način pozdraviti sve naše branitelje, sve naše generale, kako Hrvatske vojske, tako i Hrvatskog vijeća obrane. Jedan je domovinski rat bio. I bezbroj sam puta rekao na skupovima u Bosni i Hercegovini u zadnja dva mjeseca, upravo o nazočnosti i predsjednika Karamarka i predsjednice Kolinde. Izborimo se za dostojanstvo branitelja Hrvatskog vijeća obrane. Izjednačimo ta prava sa svim braniteljima u Republici Hrvatskoj. Jer upravo jedan domovinski rat je bio, to je jedna naša sveta obaveza. To je obaveza svih nas u Bosni i Hercegovini da stalno potičemo. Hvala vam, dragi prijatelji. Ja neću govoriti previše o prilikama u Hrvatskoj, o tome će sigurno sad naša buduća predsjednica govoriti. Ali sam došao da vrlo jasnu poruku pošaljemo. Kampanji sveobuhvatnoj, ali kampanji sa osmijehom. Kampanji posebnoj, ja bih rekao, ne za Republiku Hrvatsku, nego za čitav ovaj naš širi prostor ovdje. To je jedna svježina. I ta svježina bi nam trebala omogućiti da i naredne izbore koji će biti u Republici Hrvatskoj opet zajedno dobijemo. A ja apeliram na sve vas, dobijemo i kao jedan HDZ. Koliko god je duga ova društvena granica Evrope prema Bosni i Hercegovini, to bude jedan HDZ. Iz toga jedna posebna poruka na kraju. Tomo je malo prije rekao, naš predsjednik, nemojmo biti neozbiljni. Ostale su samo, koliko smo rekli, 2,5 ili 3 dana još raditi. Ako ste sve ovo izdržali, treba izdržati ovo do kraja i dati jednu potpuno novu dimenziju. A ja ću vrlo jasno kazati još jednom. Mi ćemo u Bosni i Hercegovini odraditi svoje. Poruka onima iz Bosne i Hercegovine koji žive u Hrvatskoj, jednako tako, maksimalno izaći na izbore, to je jedini način da se stvari promijene. Ja vam od srca želim, draga Kolinda, da pobjedite, da budete naša predsjednica, da se zajedno veselimo našim budućim pobjedama. Svako vam dobro i živjeli.